Pozdrav svima. Evo, prije nego što pustim ovaj video koji govori o bludu, želim navesti neke stvari iz vlastitog iskustva koje bi vam također možda mogle koristiti. Znači, prvo ću reći nešto o samozadovoljavanju. Znači, znam da mnoga braća i sestre imaju problem sa tim, znači koji smo donijeli iz prijašnjih načina života. Znači, ja osobno počela sam biti izložena pornografiji od svoje 5. godine i najčešće bi ulazila u to tako da sam to koristila kao svoj izlaz, neki way out ili iz dosade ili iz životne svakodnevnice. Sa 23 godine kad sam krenula s Bogom, znači par mjeseci sam se borila sa time, no jednog dana to je samo nestalo od mene. Ja sam mislila da sam slobodna od toga, no nakon 6 mjeseci ponovno sam ušla u to. I onda u 27. godini trebala sam izaći iz jedne sad već veze. I mislila sam da kad to prekinem da ću imati još veći problem sa samozadovoljavanjem. Međutim, kad sam se probudila sljedeće jutro nakon prekida, ja sam jednostavno osjetila da toga više nema u meni, a da nisam o tome prethodno niti razmišljala. Znači, znala sam u tom trenutku da je to Bog maknuo od mene i da vam budem iskrena, nisam znala zašto je to učinio baš tada. Kada razmišljam, mislim si da je vjerojatno stvar mog srca i moje odluke, jer u tom prekidu moje srce odlučilo izabrati Krista iznad svega ostaloga i Bog je to nagradio na mnogo načina. Ne znam ako ste vi to primijetili, ali ja se uvijek rasplačem kad vidim kako, kada nešto malo napravim što je Bogu ugodno, on me krene obasipat mnoštvom blagoslova. Znači, stvarno je naš prekrasan, dobar otac, koji samo čeka prvu priliku da nas obasipa darovima, a nismo zaslužili niti jedan. I još da se kratko osvrnem na samozadovoljavanje, znači u jednom videu koji ću isto jednom prevesti ako Bog da, od Outs Network ili Ambassador of Christ Network pod nazivom What Sin Does to Your Brain, govori o dopaminu koji izlučuje hormon sreće i kako svaki sljedeći put nam je potrebna veća doza. Tako i sa samozadovoljavanjem i pornografijom. Znači, apetiti se uvijek povećavaju i uvijek nam je potrebno više i perverznije i tako mnogi na kraju završe i na prostitutkama i tako dalje. Znači, dobro je da primijetimo jednostavno da taj put pod navodnicima malog grijeha uvijek zapravo vodi ka provaliji smrti. I druga stvar o kojoj ću nešto tu reći su odnosi izvan braka. Znači, da li će vas Bog odbaciti odmah kada padnete u taj grijeh ili dok ustrajete u tom grijehu? Pa neće. A da li će vas ustrajnost u tom grijehu voditi prema provaliji smrti i prema točki gdje ćete vi sami okrenuti svoje lice od Boga i odbaciti ga? Hoće. Znači, navest ću 2 osobna primjera. Znači, prvi je vanbračna veza u kojoj sam bila pa i sa bratom u Kristu. I navest ću samo što se dogodilo kad se to prekinulo. Znači, jako tužna, osjetila sam puninu mira i radosti Svetog Duha. Mogla sam čitati Sveto pismo, a bez da me gotovo svaki stih osuđivao. Mogla sam poslužiti braći i sestrama u puno većem rasponu. Od mene je nestala potreba za samozadovoljavanjem, ljubomora, zavist i slično. Znači, sve te neke stvari jednim udarcem, kao da su sve skupa bile jedna stvar.
Bog me blagoslivljao iz dana u dan sve većim i većim brojem braća i sestara. Moj život je postao toliko živopisan da mi je jedan dan ko tjedan dana, koliko se stvari u njemu izdešava, tjedan ko mjesec, mjesec ko godina, i to moglo bi vam tako nabrati beskonačno vjerojatno. A osvrnut ću se sad na drugi primjer. Znači, unatoč svim tim blagoslovima i tako, u meni je ostala raditi požuda. I nakon nekog vremena upala sam u blud s jednim dečkom i to je trajalo nekih mjesec i pol. I bilo je prilično strašno. I tu sam dobila neka otkrivenja. Znači, prvo, ta osoba je u nekakvim sjevernoeuropskim mitologijama, vjeruje u znanost, sistem i tako. Znači, nije bilo jedne teme u kojoj naša razmišljanja nisu bila potpuno suprotna. Ja sam vidjela da je osoba pod utjecajem zlih duhova i vidjela sam da oni maltene vode tu osobu da se nalazi sa mnom. Kao što sam vidjela da mene duh požude vodi da se vidim s tom osobom. Dakle, bila sam svjesna svega, a moje noge nisu stajale. Čak sam i od poljubaca te osobe osjećala kao neku vrtoglavicu, zbunjenost, baš je bilo čudno. Tako da sve u svemu znala sam da tu operiraju duhovi. Ja sam doduše stalno pričala o Kristu, ali sam morala izbjegavati stihove koji govore o bludu i tako. Tako da bilo je, i taj dio je bio interesantno otkrivenje. I u biti normalno htjela sam da ta osoba shvati neke stvari, mislim Krista, ali na kraju se dogodilo da je ta osoba, odnosno neprijatelj kroz nju, počeo ljuljati moju vjeru zapravo. I onda me u biti sam Bog izvukao iz svega toga i eto, tu sam naučila puno toga, a ključna stvar je da ako ustrajemo u grijehu, otvrdnut će nam srce i odmetnut ćemo se od živoga Boga. I eto, sad da zaključim pa ide video. Znači, ovako, mi smo slabi. Naš duh je voljan, ali naše tijelo je slabo. Znači, sve dobro u nama čini On, ali ključna stvar kod nas je odluka. Znači, kad mi donesemo odluku, onda On čini. Tako, nakon svih tih situacija, na primjer, ja sam pomislila kako ne postoji mogućnost da budem ikad više tako glupa. No, taj dečko mi se javio prije nekih možda mjesec dana i ja sam uvidjela da realno mogu opet biti tako glupa. I tak 2 dana sam se borila da se ne javim i treći dan još uvijek, a onda taj treći dan počela sam razmišljati kako da ja to spriječim sada i jednom zauvijek. I tada sam shvatila da kad se to događalo, da zapravo niko od braće i sestara to nije znao. Znači, iako se jasno mogu vidjeti da sa mnom nešto nije u najboljem redu. I kad sam uvidjela da ću moći stvari prešutiti, otkrila sam jednu metodu. Znači, odlučila sam reći braći i sestrama koji problem imam i da ću im reći da me svatko barem jednom mjesečno pita kako stojim po tom pitanju, jer nisam baš mogla dati prije obraćenja, vjerujem, kamoli sada. I već pri samoj pomisli da ću to napraviti, znači, iz mene potpuno nestala želja da se javim tom dečku, i cijeli dan sam provela uz Boga i njegovu riječ i evo, baš se sjećala prekrasno i radosno. I sutra dan sam rekla braći i sestrama i jednostavno kao da su se još neka vrata zatvorila i još više smanjilo neko polje od tada na kojem neprijatelj me može bombardirati, da tako kažem. Znači, dakle, braćo i sestre, ponizimo se pred Bogom,
Tražimo njega i njegovo kraljevstvo na prvom mjestu. Ispovjedajmo grijehe jedni drugima i molimo jedni za druge, jer zaista mnogo može žarka molitva pravednika. Pazimo na svoju čistoću kako bi nas mogao Bog koristiti i kako bismo bili na blagoslov mnogima. Vremena je sve manje, a niti svatko od nas ne zna svoj trenutak. Ne živimo kao što ovaj svijet živi, skupljajmo blago na nebu, a ne na zemlji. I skupljajmo vrijeme, jer dani su zli. Posvećujmo se, molimo neprestano. Spašavajmo ljude iz ognja, kako iz svijeta, tako i po zajednicama, tako i sebe. Krist je dao svoj život za nas, kako bi mi živjeli za njega i također polagali živote jedni za druge. Iz dana u danu. Eto, budite blagoslovljeni. I evo sad video koji malo dublje još objašnjava nekakve stvari. 4 stupnja seksualnog grijeha. Blud nije nova stvar u svijetu, niti u crkvi. A način na koji se danas iskazuje čast tom grijehu ispada kao da je to nešto sasvim normalno za raditi. I čak ako ti ne radiš taj grijeh, ljudi će te gledati kao da si čudak. Inače, to što naše društvo pretvorilo, inače taj grijeh itekako se provio u crkvu i čak se odobrava i žmiri se na to, jer u biti ljudi ne žele da ih se proziva da su kao presveti. I to se toliko uvuklo da zapravo taj grijeh čine i vjernici u crkvama i sa crkvenim vođama i tako dalje. Znači sad će nas brat provesti kroz zapravo 4 stadija bluda. We will examine the 4 stages each of these sins side by side. What are the stages of sexual sin? Znači prvi level su oči. Znači svaki blud na ovaj ili na onaj način započinje sa očima. Znači trebamo znati da ono što fokusiramo svoje oči može odrediti našu sljedeću minutu ili sljedeći dan ili mjesece. Znači sljedeći potez može biti diktiran očima. Mnogi od nas ne znaju za tu moć očiju, na primjer pričamo o moći jezika. Kažemo da je jezik moćan, da je da je srce moćno. Negiramo oči. Znači oči su svjetiljka tijelu i ono što gledaš na to će tvoje tijelo, tvoja duša, tvoj će reagirati na to. Znači ako neko gledamo s požudom, otvorit ćemo vrata za duh požude. Programa i slike i neke stvari po internetu, takvog sadržaja isto otvaramo vrata duhu požude. I jednom kad duh požude ima svoju utvrdu u nama, on neće samo tako otići bez borbe. To je razlog zašto ljudi zapnu pornografiju 5, 10, 15 i 30 godina potajno. Znači jednom kad neprijatelj ima utvrdu, on je neće to samo tako pustiti. Znači naše oči su povezane s mozgom, s mislima. To je natjeralo i Davida da počini grijeh. Znači on se probudio i digao iz svog kreveta, otišao na krov paleće, vidio je Batšebu da se kupa. Pismo ne kaže da on samo vidio, nego da je gledao. Znači on se koncentrirao na njenu golotinu. Iako se on pokušao maknuti s tog mjesta, znači njegove oči su registrirale sve to. Druga Samuelova 11.2. I dogodi se u večernje doba da David ustade sa svoje postelje i prošeta po krovu kraljevskog dvora i opazi s krova ženu gdje se kupa, a žena bijaše vrlo lijepa izgleda. Nakon što je David vidio tu ženu, njegov je to popratio i rekao mu je da je lijepa. Znači oči i već rade zajedno. Inači tu već grijeh kuca na vrata. Fornication is already knocking at the door. Adultery is already knocking at the door. Masturbation is already knocking at the door. I want to ask you, what are you watching? Znači trebamo razmisliti što gledamo, na što fokusiramo svoje oči. Da li otvaramo vrata požudi u našem životu.
and you need to listen carefully. Matthew 5:27. Matej 5:27 do 29. Ye have heard Čuli ste da je rečeno starima, ne počini preljuba, a ja vam kažem, svaki koji pogleda ženu, žudeći za njom, već je počinio preljub s njome u srcu svojemu. Ako te tvoje desno oko sablažnjava, iskopaj ga i baci od sebe. Da bolje ti je da propadne jedan od udova tvojih, nego da cijelo tvoje tijele bude bačeno u pakao. The sin of David did not start when he called Bathsheba. It started when he looked at her and thought in him she was beautiful. Onda drugi stadij su nam djela. Znači, nakon što su naši oči vidjele, registrirao i mozak pohranio, sljedeće dolazi postupiti po tome. Znači, mladi dosta lako upadnu u to i jednostavno vide blud kao dio svog života. Što je zbog onog što su vidjeli, sad imaju mogućnost djelovati. I neće to željeti potratiti. Kad je taj grijeh držan u srcu dugo vremena, jedan dan će izaći i tad ljudi djeluju. Ljudi ne naprave blud zato što se samo jedan dan probudili sad s time i to im je palo na pamet, već je to nešto što je raslo u njima. I blud je sad nešto uobičajeno i njih briga za posljedice. Znači, ti si dijete Božje i ako drugi to rade, to ne znači da ti to trebaš raditi. I nije ti dozvoljeno da sudjeluješ u tim stvarima. To nije zadovoljstvo, to je put prema propasti. David je bio kažnjen zbog toga. Znači, kazna za takva djela je teška. I tu dolazimo do trećeg stadija, onaj nevidljiv stadij. To je dio koji ljudi ne vide i ne znaju za njega. I to je stadij duhovne upletenosti. 1. Korinčanima 6:16. Ili ne znate da tko uz bludnicu prione, jedno je tijelo, jer biće kaže dvoje jedno tijelo. Znači, kad si ti u bludu s nekom osobom, ti se zapravo združio s tom osobom u jedno tijelo. Spavaš s više ljudi, jednostavno podijelio si se sa svim tim ljudima. I sad dijeliš vezu sa svakim od njih. I što god duhovno ima pristup njima, sad ima i pristup tebi. Zapravo ti javno to objavljaš, znači ja i ta osoba smo sad jedno. Inače, svi duhovni problemi kroz koje ta osoba prolazi sad će biti dijeljeni sa tobom. Ne nosiš samo svoje probleme, već nosiš i probleme drugih osoba također. The truth is that they are carrying other people's challenges. Zato na jednu noć jako opasno. Ne znaš ništa o toj osobi, niti obitelji, ni ništa. Znači, još su i ti ljudi bili s drugim ljudima i nose probleme tih ljudi. Znači, vidjet ćeš da imaš nekakve probleme, a da ne znaš od kud si ih dobio. A istina je da si preuzeo probleme druge osobe tako što si postao jedno tijelo s njom. Možda ne vjeruješ, ali to je istina. Postaješ jedno s kim god spavaš. Ako si učinio tu pogrešku, znači trebaš razbiti tu vezu sa molitvom. Jedan čovjek je poslao e-mail da ispriča svoje iskustvo sa time. Znači, bio je mladi biznismen koji je dobro stajao. Znači, upoznao je curu koja mu je bila jako lijepa. I ona je imala sve što je on htio kod djevojke i tako počeli su biti skupa, počeli su spavati skupa. Znači, ništa se nije promijenilo, on je radio jednako kao i prije. I čak je radio i više, ali jednostavno njegovi prihodi su počeli padati. I skoro je došlo do toga da će morati zatvoriti svoju tvrtku. I tu negdje su taman i prekinuli i u biti isti taj tjedan
njegova primanja su opet počela rasti gdje su bila prije. Par mjeseci poslije opet je ušao u vezu s tom djevojkom i tu mu se opet dogodila ista stvar i u biti tu je počeo kuži šta se događa. To join yourself to others, there are spiritual implications. The fourth stage I četvrti stadij je ono, kaos i žaljenje. I nekoliko stvari se događa u ovom stadiju, znači sram, krivnja, ovisnost i borba. I kad gledam opet priču s Davidom, znači David je puno prošao u ovom stadiju. Znači žena je zatrudnila, on je morao napraviti to tako da ne izgleda da je on odgovoran za trudnoću. Ubio je njenog muža, bio je kažnjen radi toga. I to je stadij gdje su ljudi zarobljeni, gdje zapnu u odnosima u kojim ne žele biti. Žele prekinuti vezu, ali ne mogu. I neprijatelj i tijelo, znači ne žele da ti otiđeš i vratiš se svetom životu. Rimljanima 6:12. Jer nije nam boriti se protiv krvi i tijela, nego protiv poglavarstva, protiv vlasti, protiv vladara tame ovoga svijeta, protiv zlih duhova po nebesima. Znači dalje u Efežanima čitamo što nam sve treba za borbu. Znači ne možemo se boriti sami, mi trebamo Boga za ovu borbu. Isusa da te izvuče iz ovog kaosa u koji si se stavio. Zašto trebaš prihvatiti Isusa u svom životu? Sve će te pritiskati da mu se pridružiš, ali nemoj dopustiti da te zadrže u sebe. Znači danas te ohrabrujem prije nego dođeš do stadija 2, 3, 4, jednostavno spriječi stadij 1. Makni sve što te pokušava navesti na požud. Izaziva i gledanje određenih filmova ili TV emisija, nemoj to gledati više. Znači jači i bolji muškarci i žene od nas su pali pod požudu zbog svojih očiju. Job 31:1. Savez sam sklopio s očima svojim. Kako bih onda pogledao djevicu? Ako ne možeš disciplinirati svoje oči, onda imaš problem sa požudom očiju. Ako ne možeš disciplinirati kako gledaš drugi spol, bit ćeš žrtva požude svojih očiju. Znači Job je sklopio savez sa svojim očima. I made a covenant with mine eyes. Why then should I think upon a maid? We all know we can't go through life. Svi znamo da ne možemo ići kroz život sa zatvorenim očima. Znači jedno je kad neko prolazi i ti jednostavno zakačiš sa svojim očima, ali ti ne moraš ostati ondje. Ne moraš nastaviti gledati, već idi dalje. Znači zašto moraš pogledati drugi, treći put ili neko vrijeme? Nemoj gledati. Znači to je prvi praktični pristup. Jednostavno nemoj gledati. I mislim da se svi možemo složiti da postoje dva tipa gledanja. Kad se voziš, šećeš ili obavljaš svoj posao, ti gledaš. Ali potpuno na drugačiji način gledaš kad požudno gledaš na neku osobu. I to govori da ne radimo. Znaš kakav tip gledanja stvori drugačiji scenarij u tvom umu. Recimo hodaš ulicom i vidiš osobu drugog spola, nastavi sa svojim poslom. Moraš okrenuti svoju glavu i početi maštati. Samo nemoj gledat. Svaki blud započinje s pogledom. Dovoljno je da gledaš i da žudiš. To su vrata koja neprijatelj treba. To su vrata koja duh požude treba. Taj pogled. Biblija nam daje instrukcije u Efežanima 4:27. I ne dajte mjesta đavlu, ne gledaj. David se nije odupro da ne gleda i iz toga je došla požuda i ubojstvo
which Sve brought a skupa je great donijelo velike consequence upon his posljedice life. za njegov život. It all Sve je started with počelo him s tim looking. što je gledao. This is my point about lust making people Znači, make požuda stupid čini da decisions. činimo glupe David stvari. stole another man's wife and then Znači, got that David je woman's učinio husband blud i killed onda mora ubiti because he njenog got that muža man's jer wife je pregnant. začeo dijete s njom. The reason Znači, why požuda je lust is so opasna zato dangerous is što because it dovodi makes ljude people do make toga da decisions they učine odluke zbog kojih će žaliti. Znači, duh požude čini da ljudi donose odluke za koje znaju da su loše. Kao što svi znamo, i David zna da biti sa nečijom tužnom ženom ne može donijeti ništa dobro. A opet je to učinio. Zato što požuda dovodi ljude do toga da donose blesave odluke. Požuda dovodi do toga da se brakovi, lijepi brakovi uništavaju. Ljudi se i ožene za ljude za koje ne bi trebali zbog požude. Zna da tu ne govori laži i ta odluka s kim ćeš se oženiti je jedna od najvažnijih odluka koje čovjek treba donijeti u životu. I taj duh požude će učiniti da se ožene za pogrešnu osobu. I požuda će učiniti da ljudi troše novac koji ne bi trebali trošiti. Znači da te pitam i ne moraš odgovoriti na glas, da li te požuda dovela do toga da činiš glupe odluke. Znači sve što se dogodilo Davidu dogodilo se jer je počeo gledati. I znači prvi korak da se sačuvaš, nemoj gledat. Či reći sa mnom, neću gledat.